Dobro jutro, lijepi pozdrav iz sunčanog Zagreba. Trenutno 16 stupnjeva. Saznali smo iz policije da sinoć nije bilo nikakvih problema ni poteškoća u Zagrebu kao ni jutros. A ovdje smo sad na naplatnim postajama Lučko kako bi vam saznali i imali problema na autocestama. Gospodin Marović je s nama. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i lijep pozdrav vama i vašim cijenjenim gledateljima. Pa za prvi srpanjski vikend na naplatnoj postaji Zagreb Lučko očekujemo negdje oko 175.000 vozila u tranzitu sjever-jug. Od tog broja će biti negdje oko 95.000 vozila prema moru, a razlika znači povrat ka unutrašnjosti. Što se tiče same prognoze prometa, očekujemo izrazito gust promet tijekom popodneva i cijelog jutra tijekom subote ka moru i na povratku u subotu također kad je smjena turista i stranaca, znači očekujemo. Naravno da svima preporučamo da koriste naplatnu postaju Demerije gdje mogu platiti osim menc uređajima i bankovnim karticama jer tamo neće sigurno čekati. To je jedna zanimljivost. Dosta malo ljudi u stvari koristi bankovne kartice, a mogli bi tako izbjeći gužvu. Pa po nekim našim analizama još negdje oko 8% ljudi, 8% naših korisnika i dalje u Lučkom plaća kreditnim karticama, što nikako da promijenimo. Možda su ljudi nedovoljno informirani to, ali svakako sve naše akcije i promocije su na to da se što više koristi bezgotovinska naplata cestarine. Iako su već poprilično dobro upućeni naši gledatelji kad je najbolje kretati na more, u ranim jutarnjim satima ili nešto kasnije na večer, ima još jedna dobra stvar, a to je da mogu na stranicama HAK-a pogledati uživo svaku naplatnu postaju. Tako je, postoje web kamere i mogu se informirati u realnoj situaciji na svakoj naplatnoj postaji, na svim dionicama autoceste. Hvala vam lijepo za ovu informaciju. Hvala vama. Evo, čuli ste, možete i uživo pratiti stanje na naplatnim postajama ili ići na sigurno poputovati jako rano ujutro. Toliko od sad za nas, od nas za sad sa Lučkoga, a nakon toga evo idemo malo biciklirati sa klincima. Ako preživim katapult u Jarun, dobro ste čuli, nije za frkancija, plivaću za koju minutu. Nalazimo se, dobro jutro još jednom svima, nalazimo se na Jarunu, u stvari točnije u Jarunu. Gospodin Danko je glavni krivac za ovo što ste vidjeli i što ću ja pokušati za koju minutu. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. U redu, šta smo ovo upravo vidjeli, ovo nisam nigdje nikad vidjela. Dakle, radi se o jednoj novoj napravi koja služi kao zabava za turizmu, znači za turistički sadržaj. Budući smo mi turistička zemlja, evo, trudio sam se napraviti nešto novo, da je štosno i da bude za zabavu, znači na turističkim mjestima. Da, ovo je bungee. Bungee katapult se zove. Bungee katapult je zato jer katapultira ljude, a bungee je jer ove gume na sistemu pračke izbacuju te skakače. Ovo je vaša vlastita inovacija. Je, ovo je znači hrvatski patent, zaštićen, novo, pa nadam se da će biti i interesa za tako nešto. Onda ćemo možda i na moru moći guštati u ovim radostima. Pa, ja se nadam da će biti. Daj mi samo otkriti jednu tajnu, pošto ste sami ovo izmislili i patentirali. Koliko je u Hrvatskoj vremenski potreban period nekakav, znači od ideje do realizacije? Jel ta birokracija ono, tako strašno? Ne, to je vjerojatno od slučaja do slučaja. U mom slučaju to je brzo, ne, jer sam već imam iskustva u tomu ranije, tako da po prilici znam, ali treba sigurno pola godine da se... Zato što je dobra ideja, je li? Znači dobra sve ovisi o kompliciranosti i tako dalje. Dobro, kad budemo imali ovo kasnije usluzi za ostale građane, samo da obavijestim da je Jarun jako topal, pa možete već danas popodne doći i probati ovaj katapult. Može. Cijena nije prevelika. Ne, cijena je, ovo je samo promocija ovdje, znači bit će po Jadranu, znači ko će želiti. Prvenstveno oni ljudi koji već imaju neki sličan sadržaj, tipa pedaline, sandoline, jetski, akvapark, znači prvenstveno je ta sprava namijenjena za njih. Dobro, ovdje znači samo proba. Ja jesam spremna, danas ću evo otkriti svim ženama, jer stvarno maskara vodootporna, kako na njoj piše. Vidjet ćemo kakva ću izroniti. Samo, bez straha, nije opasno. Može? Dobro. Izvolite. Penjem se prvo ovdje po ljestvicama. Tako je. Oh my god. Bez straha. Dobro. I sad trebam zakoračiti do preko. Samo, evo da je trebam. Slovo. Dajte mi meni ruku. Primite slovo. Dobro. Evo ga. Ovo je malo slisko. Pustite me, žuvi. Obavijestite me kad ću ići da se pripremim psihicu. Može, na 3-4 sat. Da se ne držim za ovo. Ne, samo slijepo sjedite, naslonite se i to je to. Jeste spremni? Tamo ću vam to. Nikad. Može. 3, 4, idemo. Bravo!
Tako je, ne treba lažno obećavati ni djeci, ali ni odraslima. Mi smo kolegici iz Francuske Soreni obećali da će na snimanjima u Hrvatskoj za Dobro jutro Hrvatska uživati i da će vidjeti svašta zanimljivo. Kaže da je još uvijek pod šokom zašto smo uopće skakali u Jarun, ali kao što vidite bilo je bezopasno. Sad smo došli na malo manje ekstremne sportove, vozimo se biciklom. Mislim, ja sad ne vozim doslovno, ali ima ljudi koji se voze. I tu su Leon i Luka koji su na biciklima. Leone, koliko imaš godina? 11. 11 godina, od kad si ovdje? Koliko bicikliraš? Utorak sam došao. I? Ide dobro? Da. Jel ti žao što si na školskim praznicima u Zagrebu ili nije? Pa onak, no onako, je i nije. Jel lakše ovako kad se možeš družiti i biciklirati? Pa da. Ljepše odmah da. Sigurno. Luka, kako je tebi? Jel tebi žao što si ovdje, a ne na moru negdje? Pa nije, meni ovdje okej, okay, ali sam već bio na moru. A onda dobro. Ti onda nastavi biciklirati jedan i drugi da vas ne zadržavam. Vi se nastavite zabavljati, a mi ćemo sad malo sa odraslijima popričati što to ovdje vidimo. Tu su Zvonimir i Gordan. Zvonimir, vi ste tajnik ovdje, pa sigurno znate što se osim biciklizma još nudi za djecu koja su u Zagrebu preko ljeta. Pa znam, naravno da znam. To je dio programa Školskog sportskog saveza i ovaj dio biciklizma je jedan od 18 programa koje nudimo djeci tijekom školskih praznika. Dakle, tu je uz biciklizam još slobodno plivanje na svim zagrebačkim bazenima. Onda imamo mačevanje, hokej na travi, stolni tenis, tenis, veslanje, kajakanu. Dakle, imamo doista raznolik program za djecu, za učenike osnovnih i srednjih škola grada Zagreba. Dakle, puno toga zanimljivoga. Dođite i vi malo, Gordane, do nas. Još uvijek se mogu klinci uključiti, o kojem godištu se točno radi i do kad se mogu javiti kod vas? Pa mogu dolaziti ovdje još do praktički cijelo ljeto. Primamo znači, djecu skroz od 11 pa sve do 15-16 godina. Znači oni koji su predviđeni programom od Morko. Nismo samo rekli gdje se točno javiti. Dođu u Krančeviću u 4 na biciklički velodrom ovdje, NK Zagreb. Opremu ne moraju za početak ništa nositi, samo dobru volju. Sve što moraju od opreme, to je njihov bicikl. Dobro. Ostalo sve će dobiti u klubu, znači kacige, sav suport koji treba imaju ovdje na ovom prostoru. Hvala vam lijepo. Evo, s ovom lijepom slikom travnjaka zelenog i ljudi koji bicikliraju se odjavljujemo. Možda se malo i provozamo za koju minutu, vidjet ćemo još.